Osijek je domaćin sjednice grupacije održavanja čistoće u okviru Udruženja komunalnog gospodarstva pri HGK. Okupili su se predstavnici 150 komunalnih društava, a tematizirani su novi plan gospodarenja otpadom, buduće uredbe izmjene Zakona o gospodarenju otpadom. Nova uredba bi trebala omogućiti transparentniji iznos vršitelja usluga i korisnika. Svim komunalnim tvrtkama u Hrvatskoj važno je pri tome 2020. do kada su po europskoj direktivi dužne svesti količinu otpada na odlagalištima na 50% sadašnje. U suprotnom slijede kazne. Osječki Unikom taj bi rok trebao ispoštovati, tim više što je u tijeku gradnja kompostane koja je od ključnog značaja budući da polovicu ukupnog otpada čini upravo biorazgradivi. U Osijeku je predstavljen plan modernizacije nacionalne meteorološke motriteljske mreže koja nije obnavljana od njezine izgradnje 50. godina prošlog stoljeća. Zastarjeli modeli kišomjera kao i praćenje vjetra i atmosferskih prilika ne daju podatke u stvarnom vremenu, tako da mogu poslužiti tek za praćenje prilika, ali ne i za moderne prognoze. Stoga je DHMZ pokrenuo veliki projekt modernizacije svoje mreže vrijedan 42 milijuna eura, a za kojega je studija izvedivosti u završnoj fazi. Njime će se modernizirati i mreža u Slavoniji, što će značiti nove meteoradare kod Čepina i Gradišta, koji uz zračnu luku Osijek ostaju glavne meteorološke postaje u regiji. U cijelosti će se automatizirati i mreža kišomjera, koji će biti izmješteni sa sadašnjih, često privatnih lokacija, na površine koje trebaju osigurati jedinice lokalne samouprave, s čime su njihovi predstavnici danas i upoznati. Osječka udruga Glas čovječnosti djeluje od 2003. godine, a danas broji 80 članova. Posjetio ih je župan Osječko-baranjski Vladimir Šišljagić, te pritom donirao prijeko potrebno računalo s pisačem koje će znatno olakšati rad udruge. No računalo je zapravo tek simboličan doprinos radu jedne udruge, jer od 2003. godine do danas Osječko-baranjska županija realizirala je projekte namijenjene osobama s invaliditetom ukupne vrijednosti 17 milijuna kuna. Između ostaloga izgrađeno je 35 dizala za invalide i gotovo 100 rampi na javnim institucijama. No jednako je važno senzibiliziranje javnosti za probleme s kojima se susreću invalidne osobe, prvenstveno pri traženju posla. Kostim kao skulptura naziv je osebujne i vrlo nadahnute izložbe Jasmine Pacek otvorene u Muzeju likovnih umjetnosti u Osijeku. Autorica je docentica umjetnosti i prodekanica Umjetničke akademije u Osijeku, koja je dosad kreirala likovnost, kostime i scenografiju za više od 50 dramskih i opernih predstava, za što je nagrađivana u Hrvatskoj i inozemstvu. Izložba predstavlja kostime koji su nastali kao dio istraživanja za doktorat umjetnosti autorice koja se bavi komunikacijskim svojstvima kostima. Povod nastanka kostima je komična opera Prodana nevjesta, koja će 7. i 8. travnja biti izvedena u kazalištu Robert L. Ennis Playhouse u američkom gradu Princetonu. Izložba je u Muzeju likovnih umjetnosti u Osijeku otvorena do 5. ožujka. Nogometaši Rijeke pobijedili su rezultatom 3-1 momčad Osijeka u prvom susretu polufinala Kupa Hrvatske odigranom pred približno 5000 gledatelja na riječkom stadionu Rujevica. Strijelac sva tri pogotka za Riječane bio je njihov napadač Mario Gavranović u 9., 23. i 71. minuti susreta, dok je pogodak Nade za ukupni prolaz za osječke bijeloplave postigao Antonio Perošević u 75. minuti iz 11 terca. Nakon dva prvoligaška poraza trener Osijeka Zoran Zekić napravio je nekoliko igračkih promjena, što se u konačnici nije pokazalo najboljim rješenjem. Osječani se ipak nadaju kako bi u uzvratnom susretu polufinala Kupa Hrvatske 15. ožujka u Gradskom vrtu mogli nadoknaditi rezultatski zaostatak i plasirati se u finale. U drugom polufinalnom susretu zagrebački Dinamo sa 6-0 pobjedio je Split u Maksimiru, te praktički već osigurao prolaz u finale. U noći i tijekom sutrašnjeg prije podneva prevladavat će umjereno do pretežno oblačno vrijeme, a zatim slijedi smanjenje na oblake. Puhat će slab do umjereni južni i jugoistočni vjetar. Jutarnja temperatura kreteće se većinom od 1 do 6, a najviša dnevna od 12 do 17 Celzijevih stupnjeva.